Nas u turističkoj zajednici Kvarnera veseli da i ovakve teme su nešto o čemu se raspravlja, jer Kvarner je oduvijek bio destinacija po kojoj se dolazilo po zdravlje. Nama je zdravstveni turizam iznimno bitan kao turistički proizvod, tako da veseli evo i ova inovativna inicijativa da se raspravlja i o mentalnom i psihičkom zdravlju, pogotovo evo zaposlenika. Poštovani uzvanici, drage kolegice i kolege, dragi prijatelji. A i suradnici, šta da vam kažem, puno mi je srce. Ja bih se zahvalio glavnom organizatoru Termama Selce, koja pronosi jedan pozitivan, izuzetno pozitivan glas našega grada. Pozdravljam ovaj kongres o korporativnom well-beingu i želim vam svima uspješan rad. Tema organizacije Međunarodnog kongresa Terme Selce sa korporativnim well-beingom danas i sutra se nametnula, nećete vjerovati, 2017. godine u Johannesburgu. Svima nas je jedna zajednička stvar mučila toga časa. Velik broj bolovanja i sve više mladih djelatnika koji imaju probleme sa lokomotornim sustavom. Mogu reći da smo zapravo jako puno radili na tim projektima, znači općenito što se tiče well-beinga, ali u zadnjih par godina smo se puno fokusirali i na mentalno zdravlje. Mentalno zdravlje treba posebno isticati, nalaziti za svakoga personalizirani pristup, prepoznati na vrijeme probleme, a i preventivno djelovati. U Atlantiku imamo 29 sportskih klubova koji samostalno djeluju, imaju svoje voditelje, imaju svoje budžete, a dosta ti je reći da je najpopularniji događaj u Atlantiku su sportske igre za čije prijave se stoji u redu i onda je to neka osnova na koju nadodajemo sve ove neke sofisticiranije priče. Ono što bi ja istaknula, što je možda specifično za našu kompaniju, je upravo jedan aspekt koji je dio naše strategije, to je zapravo teaming. Zapravo nekakva ta komunikacija, kolaboracija. To nam je jako bitno. I onda u tom vidu, ja bih rekla, ako gledamo neko zdravlje, nije samo fizičko, nego i ono mentalno i onaj dobar osjećaj koji čovjek mora zadržati. So there's different levels of tiredness. First you can see that they are losing attention and losing focus during their work. Pod broj 1 prepoznat ćete ga tako što ga na poslu neće biti. Jer će biti odsutan, bit će na bolovanju, a ako bude već tu, vidjet ćete onaj odlutani pogled u očima jer zaista nije fokusiran na posao. Give them free time. That's the shortest way to help them and help them sleep better. That's the first tool that you should attack if you have problems with fatigue. Termama Selce već 20 godina provodimo revitalizirajuće well-being medicinske programe gdje usklađujemo i brinemo o mentalnim i fizičkim aspektima svakog zaposlenika i kako zapravo promijeniti životne nezdrave navike u zdrave životne navike. Ono po čemu sam ja poznata ovim publiku je sada u vrijeme tih sajtsinskih sastanaka da sjedimo narače. I onda ja kažem, ajde se svi stanimo ravno, palimo kamere da se vidimo, da se malo i sa lopaticama sjedimo narače dok ne osjetimo sok naranče tamo što sad ne smijem reći gdje je, dok je to. Ovdje predstavljam prvenstveno Hrvatsku udrugu kontrolora letenja, gdje radim kao kontrolor letenja, evo bit ću u 9. mjesecu 30 godina. I još sam koliko toliko normalan, to bi mogli procijeniti ovi svi koji su tu, previše liječnika. Zašto prezentiram ovu temu? Dakle, ne iz aspekta poslodavca, ovdje napominjem, ovdje sam kao radnik. Zdrav radnik će sam po sebi kroz taj proces biti produktivni. Zdravi zaposlenici koji jesu i osjećaju se dobro i zdravo su više uključeni, bolje surađuju, inovativniji su i oni su zapravo sustvaratelji onoga što mi volimo reći radno okružje, odnosno great place to work. Samo zdravi djelatnici mogu raditi i brinuti se
o klijentima i kvaliteti proizvoda. I samo jednom dobrom komunikacijom svih sudionika u radnom procesu ta interakcija radnog procesa može biti ono što zaista osobno mislim radost rada. Cilj ovoga kongresa je da svi zajedno napišemo SELCE memorandum, cilj poboljšanje zdravlja svojih djelatnika i, ja bih rekla, osvješćivanje svojih djelatnika kako sačuvati zdravlje. I ovaj kongres je jedan svakako doprinos svemu onome što mi kao Riviera radimo ovdje u Crikvenici. I evo, ja upućujem stvarno čestitke obitelji Brozičević na ovakvoj inicijativi. Mislim da je ovo izvanredno i da je to jedan korak naprijed za sve nas. Ponovo nam dođite jer planiramo nastavak dalje. Hvala.